opet će proći ovaj dan. Zvati ti oči, pomoćeš malo. Na nekom putu nebeso. Ja ću te čekat, znam da ćeš doći. Hrvatskog radio Vukovara, dobro vam jutro. Sada vam je jutro za Zdenko Kanjuh, za tonskim pultom Ivica Radoša i Ivica Blažević. A kao i obično, za početak imamo temu, a tema vam je otprilike ovakva. To su bile one radijske emisije. Ali nije samo to, ja sam ovih 21 godinu boravka u Vinkovcima, Vinkovčan više, zagrebom nemam ništa. Naime, radio i u Domovinskom radiju postaja delnica na posudbi skoro godinu dana. Zatim u radio Đakovu stvarno zastavno, pa onda u prvom radio u Boji, radio Đakova također, i radio Panonija na 91,6 MHz. Ja sam vam želio pripričati u nekoliko rečenica život u Vinkovcima. Imam jako dobru ženu, čak prekrasnu, vrlo razumnu. Imam prijatelje, nemam neprijatelja, uistinu ne. Ali to vam uvijek ovisi o vama. Neprijatelja možete steći vrlo lako postupcima, ja to nisam dozvolio. Ja bih vam želio predstaviti večeras svog prvog prijatelja, a to je Tomislav Šustić. Jedan ovako prosjedi gospodin sa izuzetno lijepim glasom. Tomislav Šustić. Pijem na ljubu, opet ljubicu ga ljubu. U zoru, pijem na ljubu, opet ljubicu ga ljubu.
A sada, Viktorija Kulišić, Dženika! Sve poštivam, sve uživam. Hvala lijepa, dobro.
Sjedim u nekom kafiću malom, a oko mene mnoštvo pijanih heroja. Prilazi jedan, pokazuje pištolj i kaže: za koga navijaš, čiji si druger i s kojom grupom se bojiš? Bolje da žutiš, nastavlja hrabro, nemoj ni da prozboriš. A htio sam reći da bojim se često i to ovkom šiljetog kraja, ali me ovdje stegnulo nešto i ne nađuh riječi do kraja. Kako je samo lijepo hrabar biti, osvojiti birtiju, psovati i piti, i svaki taj čovjek kojeg smatra svojim, sudi mi danas, a toga se boji. Šljemenski restoran, dolina usnuli borova, a vizavi mene sjedi pogled što topi led, bez kobra. Te oči zelene, kao da čujem pjesmu Šerfine i moje mladosti, i tu nasta trunka zadovoljstva. Neki trnci što klize od radosti. A da mi je samo godina manje, bila bi moja. Ljudi, što da govorim, pa ja se opih od svih ovih silnih kava i samo jednog amara što popih. Tako ti godina ovih sjednih vasi, ne diraj pupoljak, sjeti se one, cvijeće, zemlju, krasi, i pomaknem ruku sa svijeta toga, promislim bolje, sjetim se Boga i škare krema na drugu stranu. Ne režu pupoljak, ne stvaraju ranu, no pade vlas po njemu nosu, ja sretan sam ipak, odrezah joj kosu. U Sarajevo, za koji dan, svima vama koji ste bili u Sarajevo nedavno, jedan prekrasan grad. Ja sam u turističkoj agenciji Meridian i u Mare Pannonium Tourusu bio često puta tamo. I vrlo, vrlo topli ljudi. Znam zašto kažem da sam nekada u Zagrebu gledao na Bosnu onako kao što ne gledam danas. Ja kažem: Papače, u Sarajevo, a ja se bojim aviona. I onda sam napisao jednom prilikom: ljudi, pa zar baš moram u ovo čudo, nekako mi se u visine neće. Ali pogledajte i papu kad sleti, poljubi zemlju, valjda i od sreće. Vam se želim zahvaliti što ste u velikom broju došli u ovu dvoranu, prilično velikom. Ja sam ovdje bio glumac, amaterski glumac kazališta Joza Ivakić, odigrao sam nekoliko uloga, čak vrlo uspješno Hošpea u Gole Golca, to je čak sjajan. Ali zato bih sada zamolio moje i vaše goste da dođu na pozornicu. Redom, nema reda, idemo, jedan, drugi, treći, četvrti, peti, da vam se, jer se jedan ovakav program može raditi samo sat i 10 minuta. Inače govorim preko 350 pjesama na pamet, mogao bi vam biti dosadan još 3 sata, ali ne, ovo je daleko bolje. Ovo je daleko ljepše, zato jedan pljesak za moje prijatelje koji za mene. I još jedan, nadam se da je ova točka negdjela bi samo današnjeg dana, jer ja ću tek početi živjeti kao uvijek u ovom uvijek.